Danas je Slobodan Praljak, general Hrvatskog vijeća obrane, učinio više za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini nego jedan drugi čovjek u povijesti. Danas je Slobodan Praljak pobijedio Haški sud. Danas je Slobodan Praljak postao posljednja žrtva Domovinskog rata. Potvrđuje kaznu od 20 godina zatvora, s time da se uračuna vrijeme u skladu s pravilom 101c pravilnik za period koji je do sada proveo u pritvoru. Gospodine Praljak, možete sjesti. Gospodin Praljak nije ratni zločinac. Prijezirom odbacujem vašu presudu. Stop, please. Please sit down. A molim vas, sjednite. Mr. Petković, will you please? Gospodine Petković, molim vas, ustanite. U odnosu na Milivoja Petkovića, usvaja Petkovićevu žalbenu pod osnovu 5.2.2.4, djelomično, i žalbenu osnovu optužbe 1, djelomično, i poništava konstatacije raspravnog vijeća da je Petković kao sudionik UZP-a na osnovu odgovornosti po prvoj kategoriji UZP-a. To je otrov koji sam popio. Monsieur le président. Gospodine predsjedavajući, naš klijent kaže da je jutros popio otrov. Predsjedavajući sudac, prekidamo ovu sjednicu. Bila su ovo dramatične snimke danas iz Haga, a Slobodan Praljak u međuvremenu je i preminuo. Poštovani gledatelji, voljeli bismo da vam zaželimo dobro veče. Nažalost, današnje veče nije tako dobro. Ova emisija bila je zamišljena kao komentar na oslobađajuću presudu Herceg-Bosanskoj šestorci. Nažalost, danas smo vidjeli da je presuda u potpunosti potvrđena. Sa mnom večeras su gosti u studiju, gospodin Josip Jović, komentator Slobodne Dalmacije Splita. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Josip Mjerđo iz Hrvatskog narodnog sabora. Gospodine Mjerđo, dobro večer. Dobro večer. Glorija Lujanović, novinarka koja je pratila haške teme. Glorija, dobro večer. Dobro večer. I Mario Karamatić, predsjednik HSS Bosne i Hercegovine i vojnik Slobodana Praljka. Evo, gospodine Karamatiću, krenuli bismo od vas. Kako ste doživjeli danas cijelu ovu stvar? Evo, dozvolite mi prvo na početku da izrazim sućuti u svoje osobno ime i u ime svih nas koji smo časno i pošteno služili pod zapovjedništvom gospodina Praljka, njegovoj supruzi i obitelji. Ja sam ovo danas doživio na način da je general nama svojim vojnicima izdao posljednju zapovijed. Znači, zapovijed da nastavimo tamo gdje smo stali pod njegovim zapovjedništvom, da odbranimo hrvatski narod i izborimo se do pune jednakopravnosti. Prije nekih prošle godine, ne mogu se sad, malo sam potresen svim ovim zbivanjima, sjetiti točnog datuma, sam bio u posjetu generalu Praljku u Ševeningenu i tada mi je rekao, Mario, kaže, država je skupa, put je dug kojim smo pošli i skupa je mrtvim u novcu, u ranjenim, skupa je i u godinama zatvora. I svaka napisana, izgovorena riječ, svaki postupak, sve se na kraju svede samo na čistu fiziku. Potrebno je unijeti samo malo više sile nego protivnik i pobjediti. Mi ne smijemo odustati od tog da djelujemo sa silom i na kraju ćemo doći do svoga cilja. I evo, ja pozivam danas i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i svoje suborce da nastavimo putem kojim smo krenuli tamo 1992. putom odbrane svog naroda i uspostave pune jednakopravnosti hrvatskog naroda zajedno sa ostalim narodima u Bosni i Hercegovini. Jeste li očekivali da će se gospodin Praljak ubiti? Nisam, iskreno nisam. Mislim da je, da to nije očekivao stvarno niko. Gospodin Praljak je u više navrata rekao da neće prihvatiti nikakvu osuđujuću presudu, međutim, tako radikalan čin mislim da je malo tko mogao očekivati i danas je
moj general, naš zapovjednik, uspio pokazati cijelom svijetu kako se stoji iza svog naroda. I mislim da je njegov čin koji je danas napravio jedan od većih činova koje je učinio bilo tko u hrvatskom povijesti. Znači, poznavajući činjenice, poznavajući način rada Haškog tribunala, gospodin Praljak je sutra ili za 5 dana, najkasnije za 1 mjesec trebao biti kod svoje kuće. I on je se odlučio na ovaj čin da pošalje jednu poruku o neravnopravnosti hrvatskog naroda i borbu da ostanemo svoji na svom i da se odbrani. Gospodine Jović, kako ste vi doživjeli ovo i na koji način uopće ovo interpretirati danas? Nemamo sličnih situacija ne samo u radu Haškog suda, nego uopće u povijesti. Da. Ovo je jedna prava antička drama. Mene je asociralo na Sokrata koji je ispio otrov kad su ga optužili za to što tobože kvari omladinu. Ja sam također, vi ste bolje poznavali, naravno bili ste suborci, ali ja sam također dosta dobro poznavao Praljka i znam da je on bio vrlo emotivan čovjek, vrlo ponosan čovjek i vrlo, vrlo častan čovjek. I mislim da je on ovu presudu doživio kao udarac na svoju čast. Dakle, nije ga u toj namjeri koju je očito isplanirao omelo čak ni jedan racionalna analiza da bi on možda za neku koju godinu, za godinu dvije izišao na slobodu. Možda i prije. Dakle, njemu je, možda i prije, njemu je dakle važnije bilo obraniti svoju čast. Jer cijelo vrijeme prateći ovo suđenje i njegovu obranu kroz knjige, kroz javne nastupe koliko je imao mogućnosti, on se zapravo cijelo vrijeme bori za istinu. Bori se za istinu i došao je u poziciju da ta istina nije prošla na sudu. Možda je pogriješio, ta istina će ostati u narodu, ja duboko vjerujem. I kad je izgubio tu bitku pred sudom, on je to doživio očito kao jedan poraz. A poruka o kojoj pitate je poruka svake žrtve. Mislim, poruka od Isusa Krista do danas, ona uvijek svake nevine žrtve. Je li? Ja duboko sam uvjeren, poznavajući njega, da on ne bi zapravo ubio nikoga nevinog, ne bi nedužne ljude ništa nažao napravio. Mislim da je ta poruka budite ponosni kao što sam ja bio ponosan, budite hrabri kao što sam ja bio hrabar, vjerujte u ono u što sam ja vjerovao. Ja tako mislim da bi tako trebalo shvatiti njegovu poruku. Ne znam kako je on i što je on točno mislio. Gospodine Mirđo, trebamo li biti ponosni na generala Praljka? Pogledajte, uz da se pridružim izrazima sućuti njegovoj supruzi i obitelji. Dakle, ponosni svakako i na generala i na ono što je učinio, što je činio zajedno sa svojim suborcima. Ja mogu reći, nisam ga pretjerano dobro poznavao, ali znam da je izuzetno čvrst, častan čovjek, čovjek koji je izuzetno školovan, 3 fakulteta je završio, tako da u biti ovo sve što se danas dogodilo nas je šokiralo. Potreseni smo. Dakle, on je jako dobro znao šta radi i zašto to radi. Dakle, čovjek koji se suočio sa jednom golemom nepravdom. Dakle, on je sigurno prikupio možda najviše dokumenata iz vremena rata i svega ostalog što je moguće vidjeti na njegovim web stranicama, da bi se na kraju interpretiralo da ta njegova osuđujuća presuda ničim nije dovedena u pitanje i kad je sudac izgovorio to što je izgovorio, dakle ponovio dakle i samu presudu, on je učinio to što je učinio, što je zaista, ne mogu reći, presedan jedan, dakle u novijoj povijesti, a sigurno će ostaviti traga na živote svih nas, jer danas kad smo se okupili i u Hrvatskom narodnom saboru, jedna, kako je rekao, osjećaj jedinstva i zajedništva, ne samo zbog onoga što je u presudi rečeno, a smatramo nepravednim i nekorektnim, nego pogotovo zbog ove velike žrtve koju je general Praljak podnio za sve nas. Gloria, spomenuli smo evo dokumente koje je general Praljak pripremao. Radi se o tomovima i tomovima knjiga, različitih izvora, informacija.
kroz ovih 13 godina imali smo svi priliku dobiti čak i na poštanske adrese. Često je slao njegov tim. Dakle, dolaze manje više svi zainteresirani, mogu lako doći do toga. Evo, sigurno si obrađivala to kao novinarka. Kako je tvoje očekivanje bilo danas i kako si doživjela ovo sve kako je završilo? Pa evo, budući da se dogodilo to s generalom Praljkom, nekako je u jednom trenutku, dakle i kod nas u redakciji, zapravo ne da je postalo manje bitno, nego je prosto iz našeg fokusa nestalo ono što je sudac Agius nastavio govoriti. Dakle, čitanje konačne presude Petkoviću, Ćoriću i Pušiću. Na službenim stranicama, dakle, generala Praljka, to ja ne znam da je li se ikad dogodilo zapravo u povijesti nekog, da kažem, interneta, da zapovjednik, odnosno donačelnik glavnog stožera jedne vojske na internetu objavi sve jedan dokument, toliko knjiga napiše, činjenica. I tu je prosto svima bilo sve dostupno. Dakle, svaka naredba HVO-a, svaka zapovjed, sve ono dakle, što se zapravo dešavalo tih ratnih godina, bilo je dostupno svima. Ne samo Haškom sudu ili nekoj zainteresiranoj hrvatskoj javnosti, nego zaista svima. I ako to objavi jedan čovjek kojem Haško tužiteljstvo takve neke stvari stavlja na teret i evo na kraju je sud to sve i prosudio, onda to više zapravo govori o tome na koji način i kakvim se nekim, da kažem, zakulisnim igrama određeni postupci sudski pa i na kraju evo neki politički procesi završavaju. Dakle, zašto bi on stavljao na internet i njegov tim obrane sve te moguće dokumente ako se na bilo koji način osjeća krivim za određena kaznena djela? I sad, evo, nažalost, dakle, dogodilo se u sudnici to što se dogodilo i nekoliko minuta je prosto trebalo da svjetska javnost, čak i od preminulog čovjeka, napravi jednog krvnika, monstruma. Baš smo malo prije pričali da su... Ali ne ukupna javnost. Ne ukupna javnost, dakle, ali dobar dio nje je izvijestio o monstrumu koji se ubio nakon što je čuo izrečenu presudu. Bez obzira na ono što je on, da. Što je on rekao možda u posljednji riječ. Možda bi se dodati nešto. Sam se sjetio prije nego išao u Hag, sjedili smo na kavi on, ja i Milan Vuković, odvjetnik i bivši ministar. Da. Pravosuđa. On je baš bio uvjeren da se nema od čega braniti, da je nevin i čista srca je išao u Hag. To sam takav dojam odnio. Mislim, vjerojatno nije računao na te političke igre, političke motive. Treba još nešto istaći. On nije branio samo sebe, ili čak nije u prvom planu on bio, nego je branio Hrvatsku poziciju u ovom ratu, da. U ovim ratovima, Elena. 90. godina branio je hrvatsku poziciju, branio je čak i predsjednika Tuđmana i tako dalje. Dakle, nesebično nije postupio kao što su neki koji su optuživali druge da bi izvukli sebe. Mislim, on to nije, to, naprotiv, samo on je nesebično branio društvo, državu, narod i tako dalje. Sama činjenica da bi vjerojatno do kraja godine možda već izašao, govori da se ovdje ne radi o samo njemu. Sigurno, to se ne radi samo njemu. Danas su, nakon događaja u Hagu, pljuštale su izjave, reakcije različitih dužnosnika. Naša TV kao jedina televizija u Bosni i Hercegovini koja uopće mari za ovaj hrvatski aspekt priče je prikupila brojne izjave. Neke od njih smo pripremili. Evo, možete pogledati u nastavku. Radi se o političkim i društvenim djelatnicima i načinu na koji su oni doživjeli sve ovo danas u Hagu. Danas je spušten zastor, dakle, sudnici Haškog tribunala, međutim, spušten je zastor i na svjetsko pravosuđe, međunarodno pravosuđe. Dakle, ova presuda ne samo da je apsurdna, ona je perverzija, ja bih rekao, međunarodnog prava i u konačnici ja kao predsjednik glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora odbacujem ovu presudu kao neutemeljenu. Činjenica da nijednom od šest optuženih i po objašnjenju suda nije dokazana nijedna zapovjedna i osobna odgovornost. Ja mogu reći da je ovo šokantno. Tražit ću od gospodina Jandrokovića, predsjednika Sabora, da sazove sve predsjednike klubova, da uopće možemo razgovarati dalje o bilo kakvom radu u Hrvatskom Saboru. A što se tiče same presude, ona ne govori o karakteru događaja, pravom karakteru događaja
u Bosni i Hercegovini, više govori o karakteru bivših vlada koje nisu napravile ono što su trebale napraviti. Odnos prema nama kao državi i opće odnos ovog tribunala koji je, a to sam tvrdio ne sada i ne kažem sada, nego to kažem i govorim već više od 17 godina, loš. To je sud koji je loš, koji je napravio loš posao. I za koji... To je potpuno apsurdne, besmislene i monstruozne presude koje zapravo nisu sudile ni one koji su počinili zločine, ni one koji su naredili, već na osnovu jednog ideološkog i političkog konstrukta su zapravo ljudima nalijepili odgovornost, a isto tako su mogli i bilo kome drugome tu odgovornost pripisati i kazniti ih za to. General Praljak je poslao nekoliko poruka činom koji je uradio. Pokazao je da ne prihvaća kvalifikaciju da je ratni zločinac, što je jasno rekao. Pokazao je da je ono što je u ratu radio, radio časno i da ne želi živjeti dalje pod nekakvom etiketom ratnog zločinca koju je Haški sud vrlo pristrano kvalificirao kao takvu. Nažalost, ishod je takav kakav je, ali će ostati u povijesti hrvatskog naroda sigurno upisan kao jedna antologijska povijesna ličnost i sjećat ćemo ga se i vjerojatno na ove datume posjećivati njegov grob i paliti svijeće. Radi se o jednom političkom pamfletu kojeg u potpunosti treba zanemariti i odbaciti. Jer ne samo da nema veze sa primarnom funkcijom Haškog suda, a to je da doprinese miru i pomirenju i budućnosti Bosne i Hercegovine, nego nema nikakve veze sa istinom i pravdom. Umjesto pomirenja i neke bolje budućnosti, ovakva presuda, politički montirana i politički sačinjena, će donijeti dodatnom pogoršanju međusobnih i međunacionalnih odnosa u Bosni i Hercegovini. Duboko sam potresen i upravo zato vjerujem u ove riječi koje govorim. To nisu bili suci, to nisu bili pravednici, to su bili ljudi koji su danas čitali gluposti koje niko nije mogao razumjeti uz mnogo grešaka u prevodu, nerazumljivo, nejasno i očigledno samo politička presuda koja je dovela do tragične posljedice zbog koje ja smatram da oni svi trebaju, ako su imalo časni ljudi, priznati da nisu dijelili pravdu i prestati raditi posao koji rade i nikad više sjesti u sudačke odore i obući i suditi bilo kome. Ta reč nakon ovoga, najrađe bi ja popio ono što je popio general Praljak. 92. godine u travnju, kad je Mostar razaran sa ovih prostora, pa ovdje je bio general Perišić koji je zapovjedao bivšu JNA. Jedini čovjek koji je ušao preko puta spasa, znači put spasa išao ovdje Cim, Goran, Cim, Bile, Široki Brijeg, nije se mogao na drugu stranu izići, je ušao general Praljak i to pješke, zato što je bila upucana ona krivina gore, iznad Cima. Čovjek koji je sa nama cijelo vrijeme bio, organizirao obranu, prije toga u Slunju normalno, nikada nikome nije želio zlo. Pokoj mu duši, izrazi sućuti njegove obitelji, svim njegovim suradnicima u ratu i poslije rata, a i dan danas koji su bili s njim, svim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, jer je on bio načelnik glavnog stožera i to pravi načelnik glavnog stožera koji nije mrzio, koji nije ubio, koji je spašavao čak druge nacionalnosti. Poštovani gledatelji, gledate specijal naše TV presuda Herceg-Bosanskoj šestorci. A također program gledaju i gledatelji Oskar C televizije i Hrvatske radio televizije Kiseljak. Gospodine Karamatiću, danas je bila sjednica Hrvatskog narodnog sabora. Imali smo i presicu, kasnije ćemo vidjeti od predsjednika HNS-a gospodina Čovića, ali kakva je atmosfera bila i kakve su realno opcije na raspolaganju u ovom trenutku HNS-u? Opcija ima što se tiče atmosfere. Pa mogu reći da je general Praljak, ja da se ponovo vratim na njega, uspio u jednoj nakani koju mislim da dugo vremena nitko nije uspio. Naime, ne pamtim od revitalizacije rada Hrvatskog narodnog sabora da smo bili tako jednoglasni i tako jedinstveni kao danas, kao što smo bili na ovoj izvanrednoj sjednici. Također čuo sam se sa pojedinim kolegama u Hrvatskom saboru
I rečeno mi je da i u Hrvatskom saboru nikada nije vladalo ovako jedinstvo još od vremena Domovinskog rata, znači između oporbe i vladajuće trenutno koalicije u osudi svega što je se dogodilo. Što se tiče ovih parlamentarnih procedura, znači nastavka rada, presuda koliko god bila ružna, koliko bila pokušaj da se osudi cijeli jedan narod, ja bih je nazvao nastavkom Blajburškog procesa, znači koji je krenio na Blajburgu 1945. Ponovo se pokušava staviti stigma na cijeli jedan narod. Naravno, to se neće dozvoliti. Stranke koje su članice Hrvatskog narodnog sabora nastavit će rad po ustavima i zakonima ove zemlje. Mi smo konstitutivni narod u ovoj zemlji koja kakva god jeste, koliko je god bila međunarodni protektorat, ima svoj ustav, ima neke svoje zakone. Bez nas neke stvari ne mogu i neće promijeniti. Zabrinutost ljudi, ja sam danas ne znam nija koliko dobio poruka i poziva svojih suboraca šta ovo sad znači, znači kvalifikacija, da su uvažene žalbe manje više na sve individualne zločine i zapovjednu odgovornost i da je presuđeno malte ne da je se radilo o okupiranom teritoriju, da su ova trenutna šestorka u Hagu, da je kriva samo zato što je mogla znati hoće li sad krenuti neka uhićenja po Bosni i Hercegovini, suditi se svim časnicima HVA, to se neće dogoditi, niti se može dogoditi, niti se smije dogoditi, znači krivnja ne može biti kolektivna. I ovo pokazuje još jednom koliko je se Haški sud izgubio u svojoj toj politizaciji. Znači, ovo je prva presuda Haškog suda koja se ne odnosi na individualnu ili na zapovjednu odgovornost, nego je neka imaginarna. Nešto slično kao što imamo primjer se rad visokog predstavnika ovdje koji tumači duh Daytona. Nismo mi spiritualistička seansa, mi bi trebali biti neka suverena država. Kakav duh Daytona? Znači, tamo nešto ili piše ili ne piše. Hrvatski narodni sabor će nastaviti u prvom redu ono što je počeo i general Praljak i Hrvatsko vijeće obrane, to je borba za jednakopravnost hrvatskog naroda. To se u prvom redu ogleda na izmjenama izbornog zakona, znači na tome ćemo istrajati do kraja. Imamo sada iz vrlo friške povijesti, znači od nekoliko sati, imamo jedan veliki uzor koji po meni ne možemo i ne smijemo iznevjeriti. Kažem, još je vjerovatno i javnost i svi mi pod vrlo dubokim dojmom tog što je se dogodilo. Međutim, ja bih rekao još jednu stvar. Republici Hrvatskoj je se razbila od glavu nezainteresiranost za probleme Hrvata Bosne i Hercegovine. Ono treba biti svjestan i jasno reći. Još od potpisa Daytona, da smo mi Dayton potpisali i odrekli se Herceg Bosne pod pritiskom iz Republike Hrvatske, nasjedajući na njihova lažna obećanja, ne treba zaboraviti da je general Praljak, nažalost, već sada pokojni morao plaćati kopiranje dokumenata kojim je branio Hrvatsku, naglašava, ne sebe, i plaća kopiranje tih dokumenata u hrvatskim institucijama. I sva ta višegodišnja nezainteresiranost Hrvatske lijepo im je se vratila u glavu presuda koja nema logičkog slijeda. Ne možete biti agresor na zemlju čiji ste pola miliona izbjeglica držali kod sebe, gdje ste liječili vojsku koja je napadala vaš narod po svojim bolnicama. Međutim, presuda je takva. Tako da uvjeren sam da i politika Republike Hrvatske, bez obzira bili on danas oporba ili vlast, je konačno postala svjesna ovim današnjim činom i današnjim presudom svojih grešaka iz prošlosti, postala svjesna da samo institucionalna pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini na partnerskim osnovama, borba za našu jednakopravnost i konstitutivnost u ovoj zemlji može zaštititi Republiku Hrvatsku i nadam se da više neće dolaziti do tako velikih gafova kakvi su bili u prošlosti. Evo, gospodine Joviću, iz prve ruke, kako je Hrvatska primila i je li ovo zaista bio šok za hrvatsku javnost gdje se odjednom našla u sred nečega, a mediji su to nekako sustavno sve ove godine stavljali po strani, na margini interesa. Sad odjednom imamo vanrednu presicu premijera, imamo prekid rada Sabora, dakle, prilično ozbiljno shvaćeno nešto što je do juče je bilo manje više na periferiji zanimanja. Pa je, zadnjih dana je hrvatska javnost uvjeravana kako
kako će biti odbačene kvalifikacije o udruženom zločinačkom pothvatu, o međunarodnom ili točnije rečeno međudržavnom sukobu i tako dalje. Međutim, vidimo da je to sve ostalo u ovoj završnoj presudi i to samo po sebi djeluje naravno šokantno, a pogotovo ovaj epilog tragični sa Slobodanom Praljkom. Što se tiče same javnosti, mislim da ona uglavnom doživljava cijeli ovi proces i presudu na isti način kao i Hrvati u Bosni i Hercegovini. Tu nema velike razlike. Gospodin Karamatić je kazao da se nezainteresiranost Hrvatske svih ovih godina obila u glavu samoj Hrvatskoj. Međutim, to nije sasvim točno. Hrvatsko vodstvo je bilo jako zainteresirano, ali u suprotnom pravcu. Iz vrha Hrvatske stizale su zapravo stalno optužbe, prije svega od predsjednika Stjepana Mesića, pa nešto u blažoj formi Ive Josipovića i pogotovo od Vesne Pusić, koja se čak u svojoj kandidaturi za tajnika Ujedinjenih naroda pohvalila, odnosno navela da je Hrvatska bila agresor u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovi ljudi koji su zapravo stalno tvrdili o agresiji Hrvatske na Bosnu i Hercegovini, uključujući i neke odvjetnike i tako dalje, koji nisu odraz javnosti, odraz mišljenja općeg u Hrvatskoj, pa i neki mediji, pazite, koji također su na svoj način možda ugradili svoj kamenčić u ovu konačnu presudu. Mislim da se u zadnjih godina, od kad je promijenila se vlada i predsjednica, promijenio bar taj verbalni odnos Hrvatske prema problemima Hrvata u Bosni i Hercegovini. I danas su pokazali, svakako predsjednica priprema svoj nastup, vidjet ćemo što će reći. Ali Plenković, iako se malo diplomatski izvlačio, ipak je pokazao jedno svoje izrazito nezadovoljstvo i spremnost za brigu za sudbinu Hrvata u Bosni i Hercegovini. Premijer Plenković se suzdržao nekih težih termina, pa suzdržao se upadljivo i same fraze da odbacuje. Da. Dakle, nismo čuli da odbacuje. Da, nisam baš pažljivo slušao. Evo, ja sam slušao, dakle, nema te termine. Možda ga je spretno izbjegao, moguće, a možda i ciljano. Da, moguće ciljano, ja. Mislim da je on ispekao dobro diplomatsku školu i da važe svaku riječ. Gospodine Merđo, evo, manje više smo pokrili ovaj dio, ali opet se vraćamo. Koliko Hrvatska može učiniti i može li se išta u ovim trenucima učiniti ili će hrvatsko rukovodstvo gledati da nekako da ovaj cijeli period prođe, da ga amortizira u nekom smislu medijskom, da se to malo stavi po strani? I što se može uopće učiniti? Pa ovako, prvo treba biti možda malo i oprezan oko ovih određenih termina i kvalifikacija. Ja ne mislim da se agresija spominje kao element, nego nekakav međudržavni sukob ili nešto tako što sasvim drugačije, kako bih rekao, izvuči i baca svjetlo. Ne u presudi, ali ja sam govorio o terminologiji naših političara. Razumio sam. Pes, Pusić i tako dalje. Oni su govorili otvoreno o agresiji. Pitanje je bilo oko, dakle, presude i moguće, jeli, da kažem, reakcije Hrvatske. Dakle, tu treba dobro pravno izvagati šta je u biti, koji je prostor djelovanja. Dakle, mi znamo da ima mogućnost obnove postupka, odnosno jedne vrste revizije. Vjerojatno pravnici i pravna struka u Hrvatskoj će istražiti i vidjeti u kojem obliku i na koji način se pripremiti za nešto tako. Što se tiče onoga čega se ja malo pribojavam je ta, kako bih rekao, zlonamjerna i tendenciozna interpretacija svih ovih događaja. Dakle, pozicija Hrvatske s jedne strane, pozicija Hrvata unutar BiH s druge. Pazite, definiranje nekakvog zločinačkog pothvata koji smo mi kroz Hrvatski narodni sabor ne samo prekućaju u svojem priopćenju vrlo jasno kvalificirali kao neprihvatljivo, nego deklaracija zasjedanja Hrvatskog narodnog sabora. Danas u onome što se dalo vidjeti i čuti u izricanju presude spominje se varijanta 1, varijanta 2, varijanta 3, poprilično nejasno o čem se radi. Pa se onda spominje taj udruženi zločinački poduhvat ima nekakvo vremensko ograničenje, dakle, od, ne znam, 6. mjeseca 1993. do 10. mjeseca iste godine. Znači, ne znam, prije toga ga nije bilo, poslije toga ga
nije bilo. Šta to znači? Spominju se određene lokacije direktno vezane uz taj, kako bi rekao, takvu kvalifikaciju prozora, rame, uskoplja, odnosno gornjeg vakufa, vareša. Dakle, poprilično jedan sužen prostor, a svjesni smo koliko se kroz medije, prije svega bošnjačke, želi nametati taj krimen, dakle, opći i narodu, i Herceg Bosni, i HVO. Dakle, to je nešto što apsolutno ne dolazi u obzir i kako je jedna od ključnih stvari koje za Hrvate Bosne i Hercegovine definitivno kaže ta presuda ili bilo kakva druga presuda, bilo kojeg suda na svijetu, ne može i nema utjecaja na poziciju Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini i sve ono što nas očekuje i u parlamentarnoj proceduri, gospodin Karamatić dobro zna kao član jednog od domova, od izmjena izbornog zakona i drugih stvari, sve je pred nama kao nastavak borbe, evo, sa još jednim većim, kako bi rekao, značajem nakon ovoga što je general napravio za sve nas, a u biti kakve veze bilo kakva presuda suda u Hagu može imati sa odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja je jasno rekla kakva nepravda je. A pokušava se dovesti u vezu i kažem to je jednostavno neprihvatljivo i mi ćemo to u svom djelovanju negirati. Još ćemo se vratiti na ovu temu. Gloria, ovo je faktički zadnji dan aktivnog rada Haškog suda. Završava na ovakav način. Osim ove očite simbolike, kako možemo ocijeniti rad Haškog suda što se tiče zločina za koje su optuženi Hrvati? Pa evo, ja smatram da treba podsjetiti zapravo i hrvatsku javnost, ali i druge relevantne javnosti u Bosni i Hercegovini, da su prije svega Hrvati Središnje Bosne prvi odgovarali pred Haškim tribunalom i zapravo da su ti ljudi dobrovoljno kao i šestorka otišli i predali se. Dakle, i kad je gospodin Karamatić rekao malo prije da nitko nije odgovarao po toj političkoj odgovornosti, ja osjećam dužnost da napomenem da je Dario Kordić odgovarao za zločine nad muslimanskim tadašnjim stanovništvom kao potpredsjednik Hrvatske zajednice Herceg Bosne i jedan od glavnih ljudi HDZ-a BiH u tom razdoblju. To je dakle bilo u predmetu Kordić Čerkez. Recimo, ono što je važno, dakle, uz Darija Kordića tu je bio i Tihomir Blaškić, zapovjednik operativne zone Središnja Bosna, potom braća Kupreškić iz Viteza. Mnogi ljudi koji su se zapravo u jednoj fazi tih kasnih 90-ih poput Marinka Katave i dovodili u vezu s ratnim zločinima, bili saslušavani i nije se zapravo u jednom trenutku ni znalo hoće li odgovarati za određena kaznena djela pred tribunalom, ali ono što je bitno zapravo da se zna je da se taj udruženi zločinački pothvat, kako se to kvalificira u drugostupanjskoj presudi, zapravo na neki način upravo kalio nad Hrvatima Srednje Bosne, odnosno nad dakle, ovim ljudima koje sam ranije spomenula. Recimo, Blaškić je optužen, odnosno je presuđen kao i Kordić kasnije, za kampanju progona. I tu se navodi da je to bio jedan široki sustavni napad u kojem su sudjelovale brojne jedinice HVO-a, mislim, čak su i bošnjački časnici poput Sefera Halilovića recimo priznali u svoju, recimo Halilović konkretno u ovoj knjizi Lukava strategija, piše dakle da je odnos HVO-a i armije BiH u Srednjoj Bosni bio u potpunosti dakle nejednak, odnosno da je armija BiH bila 8:1 u odnosu na HVO. I sad ovo što smo vidjeli, odnosno ovo što je danas izrečeno, zapravo se ne razlikuje ni po čemu od ove prvostupanjske presude. Dakle, šestorka je zapravo oslobođena određenih optužbi koje se odnose na taj prvi vid udruženog zločinačkog poduhvata. I to su uglavnom oslobađajuće, dakle to se uglavnom odnosi na određene pojedinačne incidente u Mostaru, Uskoplju, Varešu i tako dalje. Ne znam, recimo, presudili su da je rušenje Starog mosta bio legitimni vojni cilj, ali generalno, dakle, ono što je najvažnije za hrvatski narod u BiH i za Republiku Hrvatsku i generalno zapravo za neke javnosti, jeste činjenica da je ova zadnja kategorija tog trećeg vida udruženog zločinačkog poduhvata u kojem pripadnici dijele zajedničku zločinačku namjeru presuđena.
I sad se može dogoditi, pošto mi nismo članica Evropske unije i ne podliježemo određenim evropskim normama međunarodnog kaznenog prava, da se činjenica recimo u međunarodnom oružanom sukobu ili tom sudioništvu u ZP-u nekom pripadniku HVO-a, recimo iz Viteza ili ne znam Kiseljaka, Žepća, danas sutra pred tužiteljstvom BH ne dokazuje. Da se dakle činjenice i ono što je dakle presuđeno danas, da se to više pred sudom BH, odnosno pred tužiteljstvom, ne mora dokazivati i da to dakle ostaje nešto što je. Sinoć smo u emisiji dosta široko govorili i o optužnicama i o samom procesu i tek smo na kraju se dotakli izdvojenog mišljenja suca Antonetija iz pretresnog vijeća. No međutim, vidjeli smo da danas u žalbenom vijeću ništa od toga nije ni korišteno, ni jedan od zaključaka Antonetija. Ne samo da se pokazalo kao lažna nada to njegovo, nego kako je moguće da jedno izdvojeno mišljenje na 600 stranica ni na koji način ne utječe na presudu žalbenog vijeća. Da, sudac Antonetti jest to sve zapravo sjajno elaborirao o čemu se tu točno radi. On je tu izravno zapravo negirao postojanje bilo kakvog UZP-a i posebno uloge Franje Tuđmana. Dakle, Antonetti na evo, gotovo 600 stranica piše o tome da je Tuđman pozvao Hrvate u Bosni i Hercegovini da iziđu na referendum za izbore. Dakle, su zapravo Hrvati danas osigurali državu Bosnu i Hercegovinu kakva ona danas postoji. Osim toga, napomenuto je dakle, analizom 64 Tuđmanova transkripta i razgovora sa, ne znam, od dužnosnika međunarodne zajednice, ministara u tadašnjoj vladi Republike Hrvatske, pa sve do političara Hrvata iz BH poput Prlića, Bobana, koji su dolazili u Zagreb na razne sastanke, samog Alije Izetbegovića, gdje Tuđman sasvim jasno i precizno zapravo govori da on podržava cjelovitu Bosnu i Hercegovinu u njenim međunarodno priznatim granicama, da je HVO za njega jedna od dvije legitimne vojske oružanih snaga tadašnje Republike BH i tako dalje. Ali ono što je zapravo za mene kao neko koje je pratio taj proces bilo najgore jeste činjenica da se nitko nije bavio Antonetijevim izdvojenim mišljenjem u kontekstu ofanziva armije BH. Dakle, Antonetti jasno kaže da HVO nije mogao sa 16% stanovništva kontrolirati teritoriju Bosne i Hercegovine. Dakle, HVO zapravo nije mogao sa 16% stanovništva kontrolirati čak i Herceg-Bosnu, jer ono što je bilo Herceg-Bosna s vremenom je padalo, poput Travnika, Bugojna, Konjica, dijelova Zenice, Kaknja. Dakle, i on tu jasno navodi kako je HVO zapravo do kraja rata u BH ostao dominantan u nekim malim zonama. Šta bi to bilo? Dio Stoca, pola Mostara, pola Viteza, dio Kiseljaka, otprilike tako. Dakle, onda je bilo zapravo zaočekivati da ne samo dakle, da će sudsko vijeće uvažiti žalbene podneske koje su obrane šestorke podnijele, nego prosto dakle, da će se dati na težini, na važnosti, izdvojenom mišljenju suca Antonettija. Evo, vidjeli smo da je to uzalud pisano. Vratit ćemo se na događaje od danas. Zasjedalo je Hrvatski narodni sabor. Imali smo preskonferenciju predsjednika Hrvatskog narodnog sabora Dragana Čovića. Pa ćemo je pustiti u cijelosti. Traje oko 7 minuta u trenucima kada se još nije znalo sigurno sudbina generala Slobodana Praljka. Evo, pogledajmo ovaj prilog, u stvari danas kako je HNS reagirao na sve ovo što je bilo u tom trenutku poznato. Razočarani, šokirani i vidno potreseni, predstavnici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora današnju presudu Haškog suda smatraju u potpunosti neprihvatljivom. Ona je do kraja pravno neutemeljena na činjenicama koje možemo vezivati za Domovinski rat. Ona je neprincipijelna do kraja. A ja bih rekao da je zločinačka prema svakom časnom predstavniku Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatskog naroda. Ona svakako ovakav način ne doprinosi pomirenju unutar Bosne i Hercegovine, što nam je danas najpotrebnije, a u velikoj mjeri je pokušaj derogiranja povijesti ili najskorije povijesti Bosne i Hercegovine. Mi smo svi jučer očekivali i to je bilo jedno ljudsko očekivanje, ćemo te ljude dočekati danas da će biti na slobodi. Naravno smo mi bili spremni za sve drugo. Svjesni smo mi da ovo nije sud pravde, nego da je jedan politički sud koji ima neke svoje druge zadatke u sve ovo.
ali ono što je apsolutno neprihvatljivo da ni jednom riječju kroz čitanje optužnica niste mogli čuti da je osobno jedna od navedenih osoba tamo od njih šest bilo što osobno učinila. Tako da s te strane udruženi zločinački poduhvat je nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Zbog tog sam iskazao u tešku riječ da mi cijenimo da je ovo primarno kao poruka zločin prema svim časnim predstavnicima Hrvatskog vijeća obrane pa i Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Poslali su poruku podrške haškim uznicima i njihovim obiteljima. U trenucima održavanja konferencije još uvijek nije bila poznata informacija kako je general Praljak preminuo. Što se tiče generala Praljka i njegovog čina, mi ga procjenjujemo kao najčasniji. Čovjek koji se obraća Haškom tribunalu, koji mu izreče onakvu presudu, naziva časnim sudom i daje konačnu žrtvu za ono što jest hrvatski narod proživio u godinama rata diljem Bosne i Hercegovine. On je na ovaj način pokazao koliku je žrtvu spreman podnijeti pred čitavim svijetom da bi kazao Slobodan Praljak nije ratni zločinac. Jer se tako ponašao svi koji ga znamo u vrijeme rata, otprilike takve su bile sve njegove zapovjedi, takav je bio odnos prema svojim kolegama, prema svim onima koji smo formalno bili počinjeni kao takav. Ja mislim da Haški tribunal nije mogao dobiti na svom zaključivanju, on je formalno zaključen današnjim čitavanjem, poslije toga ostaje neki mehanizam, što god on značio kao mehanizam jedna koordinacije gore, ali ja mislim da je ovo poruka koja je čitavom svijetu poslana, pa preko njih svakom od onih pojedinačnih sudaca koji su vjerojatno samo marionete u rukama onih koji su tamo poslani, to trebamo tako doživjeti, ne treba od toga više prati ruke i skrivati status tih ljudi. Ja mislim da se gora poruka za njih na ono sve što se radilo u Bosni i Hercegovini 91. jer tad je počela agresija na Bosnu i Hercegovinu pa do kraja 95. do Daytona nije mogla desiti kao gora poruka i poniženje jednoj takvoj instituciji koja od 93. djeluje. Svakako da smo mi svi mogli učiniti mnogo više na način da pomažemo onima koji su dospjeli u Haški tribunal prije 13 godina i 7 mjeseci. U kojoj mjeri smo to svi skupa znali cijeniti, u kojoj mjeri smo pomagali i obrani i obiteljima, to je jedna druga stvar. Međutim, iz samog sustava funkcioniranja Haškog tribunala jasno koliko mi daleko iz Bosne i Hercegovine kroz političko i svako drugo djelovanje smo mogli uopće dobaciti. Zbog tog smo i dali vrlo jasan karakter onakve presude. Ako u presudi čujete da je rušenje starog mosta više nije zločinački čin jer je bio legalan objekat vojni, a s druge strane čujete neke druge stvari koje je teško razumjeti normalnom čovjeku, pa evo i meni nakon sata kako sam to sve skupa čuo, onda uistinu teško da je neko od nas na bilo kojoj razini mogao više uraditi u komunikaciji s Haškim tribunalom. Osobno mislim da sam imao desetak sastanaka i s predsjednikom suda i s mnogima gore, obilazio naše uznike i ove godine u petom mjesecu i prošle godine. Činili smo onoj mjeri u kojoj se to nešto može učiniti. Međutim, toliko falsifikata pa i nedorečenosti, ono što smo do sad čuli, jasno govori u kom pravcu je išla priprema i ovakvog jednog procesa, pa i činjenica da on traje 13 godina i 7 mjeseci kao tako. U ovoj situaciji smatraju potrebno je ostati do kraja smireni i ne nasjedati na provokacije. Prije svega ne nasjedati svima onima koji bi upravo takvim provokacijama trebalo ohrabriti dalje iseljavanje iz Bosne i Hercegovine zbog toga što je u ovoj državi nemoguće živjeti, mi mislimo potpuno drugačije, da ne nasjedaju svi oni koji će, prema kojima će danas neko zlopotrebiti današnje presude i otvarati neke nove presude prema svim časnicima Hrvatskog vijeća obrane i na neka slični način. Znači jednostavno i tu nam treba do kraja smirenost i ne pasti u bilo kakav napast, straha, ali isto tako još jednom pozvati na do kraja dostojanstvo i smirenost u svakom dijelu Bosne i Hercegovine, osobito u područjima gdje je dominantno bio sukob između hrvatskog i bošnjačkog naroda. Ne zanimarujući sve drugo. Ja mislim da nam danas više nego ikada treba ta opredeljenost hrvatskog i bošnjačkog naroda da gradimo nekakav suživot unatoč tome što je ovu presudu, kako sam rekao, doživljavam ko polijevanje ulja na vatru, da bi se još rasplansalo puno tih nezadovoljstava koje imamo ispred sebe. Svoje zasjedanje zaključili su porukom kako će, makoliko god to teško izgledalo, nastaviti graditi europsku Bosnu i Hercegovinu. Naš ključni naglasak da ćemo snažnije nego ikad do sada kroz Hrvatski narodni sabor graditi svoju europsku Bosnu i Hercegovinu, kako je to teško zvučalo u ovom trenutku, koju ćemo osigurati potpunu ustavnu jednakopravnost hrvatskog, bošnjačkog i srpskog naroda.
Na novinarsko pitanje o daljnjim odnosima s Hrvatskom u kontekstu udruženog zločinačkog pothvata Čović je poručio. Pa ja osobno mislim da će ti odnosi biti na tragu samo dalje jačanja naše međusobne suradnje. Hrvatska je uveliko pomagala svih ovih godina da mi se osamostalimo, da zaživimo kao normalna država. Sad nam pomaže na europskom putu, na priključenju MAP-u kad je kao takav u pitanju. U samom ratu, da ne ponavljam, koliko je izbjeglica iz Bosne i Hercegovine upravo primljeno u Hrvatsku, na koji način se uopće komunikacija ta radila. Ja sam uvjeren da pažljivim iščitavanjima detalja ove presude, jer ovdje je vrlo malo ko od nas uhvatio suštinske pravne detalje, Hrvatska, što se mene tiče i mog gledanja na to, neće imati apsolutno nikakvu odgovornost, jer to odgovara jednoj pravnoj stvarnosti, ali ćemo mi morati pojačati komunikaciju s Republikom Hrvatskom s jedne strane. S druge strane, Bosna i Hercegovina je suživot tri naroda u političkom, izvršnom, zakonodavnom, pravnom smislu. Tako da u svaki stav Bosne i Hercegovine ugrađuje se i stav hrvatskog naroda. I naravno da s te strane očekujemo samo kvalitetnije odnose i da se što prije moramo okrenuti budućnost i izgraditi do boljih odnosa. Za dane koji dolaze najavljeno je mnoštvo sastanaka kako bi se stvari primirile i izbjegao bilo kakav oblik nestabilnosti u Bosni i Hercegovini. Dobrodošli natrag u studio. Gospodine Karamatiću, čuli smo nekoliko puta smirenost, Europska unija, budućnost, nekako preventivno smanjenje eventualnih tenzija. Je li to prava reakcija na ovo što se danas dogodilo? Pa evo, većina ovoga što je na tiskovnoj konferenciji rekao predsjednik Hrvatskog narodnog sabora je usuglašeni stav svih stranaka koje su danas nazočila. Nazočila je velika većina stranaka. I hrvatski narod i hrvatska politika nisu oni koji dolijevaju ulje na vatru. Mi ako pogledamo genezu događanja u Bosni i Hercegovini na političkoj sceni u posljednjih nekih godinu i pol dana, znači isključivo bošnjačka politika dolijeva ulje na vatru i pokušava dignuti tenzije. Zbog čega? Pa upravo zbog ovog što je gospodin Merčo govorio, zbog presude Ustavnog suda, pa daj reviziju, pa daj Pelješki most, pa daj sve im živo smeta. Imamo trenutačno, zahvaljujući izbornom rezultatu koji smo napravili 2014. godine, dobar dio mehanizama i poluga s kojim se možemo boriti za ravnopravnost hrvatskog naroda. Te poluge ćemo iskoristiti. Mi nemamo potrebe dizati dodatne tenzije. Presuda suda u Hagu, koliko god ružno zvučala, kao što je rekao gospodin Čović, apsolutno ništa ne mijenja u odnosima tri naroda ovdje. S druge strane, po meni je, ja stoji prije govorio, Haški sud davno izgubio relevantnost, znači sud koji oslobodi pravomoćno Sefera Halilovića i Vojislava Šešelja, po meni nema više apsolutno nikakvu težinu, a kažem pogotovo nakon ovakvih obrazloženja, danas su oni spominjali i neka okupirana područja, da je HVO okupirao. Sad zamislite vi, ne znam, da je 10.000 Hrvata Žepča okupiralo jedan prostor u Žepču i provodilo udruženi zločinački pothvat nad Bošnjacima Žepča, u okruženju njih se nalazi pola miliona Bošnjaka. To je smiješna riječ i gore, recimo, odnos bio i veći od ovog 8:1. Ja mislim 17:18:1 vojnika je bilo. E sad, jel se to radilo 10.000 Rambo vojnika, pa su tad toliki strah utirali bošnjačkom narodu i armiji, takozvanoj armiji Bosne i Hercegovine, ukosti ne bi u to ulazio. Ono što će se dogoditi, znači definitivno postoji jedna politička struja u političkom Sarajevu koja će ovu presudu pokušati zloupotrijebiti, pokušati nam nametnuti kolektivnu krivnju, ali ono što jeste činjenica je da je primjerice radi Vojska Republike Srpske presuđena za genocid. Mi smo presuđeni ovom presudom HVO, to je naši zapovjednici za udruženi zločinački pothvat. Oružane snage Bosne i Hercegovine čine HVO, Vojska Republike Srpske i pripadnici bivše armije Bosne i Hercegovine. Znači, tu se apsolutno ništa ne mijenja. Ja osobno odbacujem kao ponosni pripadnik Hrvatskog vijeća odbrane bilo kakvu kvalifikaciju da se sudjela u udruženom zločinačkom poduhvatu. Odbacujem kvalifikaciju da je moj narod bio u udruženom zločinačkom poduhvatu, kao da je to bila takva politika.
Ti što će to pokušati ispolitizirati, ja sam uvjeren da im neće proći, a mi ćemo nastaviti onim putem koji smo davno, davno zacrtali, još tamo 90. godina, to je put prema evropskim integracijama i put prema punoj jednakopravnosti svih naroda u ovoj zemlji. Gospodine Merđo, implikacije danas. Već smo čuli neke naznake u kojem će smjeru to sve ići i da će se uvezati sa aktualnom političkom situacijom. Sami ste rekli da je izborni zakon taj koji bi trebao prvi ispaštati, iako je on već u Sarajevu osuđen, pa i kao fašistički. Na koji način će se ovo reflektirati? Čuli smo da neće imati u nekim segmentima, ne bi smio imati reperkusija, ali činjenica je isto tako da bošnjačka strana sada ima jednu novu igračku u svojim rukama s kojom će se vjerojatno jako dugo baviti. Dobro, mislim da su ovo preozbiljne stvari da bi se, ajde kažem, nekakav termin igranja koristio. Malo prije sam naglasio da u biti zloupotreba svega ovoga u dnevno političke svrhe već sad postoji, više nego očitaje. I u biti to je nešto na što treba obratiti pozornost i jednostavno ukazati. Ja se nadam da će predstavnici međunarodne zajednice i diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini prepoznati da korištenje ovakvih presuda jednostavno nema smisla u onome što je naša, da kažem, zadaća danas ili sudbina sutra. Nažalost, svjesni smo bili oko prijedloga izmjena izbornog zakona koji je pripremio HNS i koja je kroz klub Hrvata u Domu naroda parlamentarne skupštine ušla u proceduru, je doživjela samo etikete i kvalifikacije bez jedne jedine argumentacije zašto nešto u pogledu prijedloga koji se tiče izbora člana predsjedništva, izbora izaslanika za Dom naroda ili rješenja za Mostar nije dobro ili nije u skladu sa bilo kojim pravnim aktom koji vrijedi u ovoj državi. Čak šta više, nakon potezanja vitalnog interesa od strane kluba Bošnjaka, Ustavni sud je dao za pravo da taj prijedlog je sukladan Ustavu i da ničim ne ugrožava, ne samo niti bošnjački, niti bilo čiji drugi vitalni interes. Mi imamo već, da kažem, jedno duže vrijeme najavu i pripremu da ovakve presude će se pokušati u interpretaciji, u stvaranju ambijenta koristiti negativno protiv Hrvata. Tako da, ako me sjećanje dobro služi, ja mislim da je gospodin Uručević jednom momentu rekao da on očekuje ovu presudu kako bi se tek onda moglo nastaviti razgovarati o pitanju Mostara. Dakle, znači, ponovo ponavljam, ponovo kakve veze ima ne ova presuda, nego bilo kakva presuda s odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koji je jasno identificirao diskriminaciju u dosadašnjem modelu izbornog sustava za grad Mostar i ukinuo te prijedloge. A s druge strane imamo da je prijedlog SDA koji se pojavio u proceduri biti vrlo jasno u nekoliko segmenata nije sukladan Ustavu Federacije. Mislim, egzaktno je to dokazati i pokazati. Uvodi neke stvari koje ne mogu biti utemeljene na onome što sadašnje zakonodavstvo predviđa, tako da očekuje nas dug put. Mislim da od ovih prijedloga koji su u parlamentarnoj proceduri ne bi trebalo odustajati jer oni, kažem, imaju svu verifikaciju čak i Ustavnog suda. Razgovarati o nekim, da kažem, modalitetima koji mogu pomoći da se dođe do kompromisa u onom prostoru gdje on moguć. Dakle, definitivno mi moramo riješiti, recimo, pitanje izbora i popune kluba Srba u Domu naroda. To je vrlo teško bez promjena Ustava Federacije. Ako načnemo Ustav Federacije, ima još tu drugih stvari koje sigurno bi bile interesantne za korigirati i promijeniti. Dakle, mi smo imali do sada jedno stotinjak amandmana nametnutih od strane visokog predstavnika. Većina tih amandmana u biti je išla na štetu Hrvata od reduciranja broja kluba, broja izaslanika u klubu Doma naroda pa nadalje. Dakle, puno je posla pred nama, ozbiljnog posla i treba zajednički pokušati doći do, kažem, rješenja, ali doživljavati da neko negira bez jednog, ponavljam, jedinog argumenta valjane, legitimne prijedloge koji u biti idu za tim da se
riješi najnormalnija i najdemokratskija stvar na svijetu, da jedan narod bira svoje predstavnike. Vi imate od kažem, partnera stav. Ne, to njima nije u interesu. Gospodine Jovićevo, čuli ste i vi kompleksna politička situacija. Neki dan smo imali izjavu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića u kojem je politiku Hrvatske izjednačio sa politikom Srbije, nazvavši kao dvostruka agresija. Istovremeno imamo izjave premijera Plenkovića koji garantira da će Hrvatska ostati prijatelj Bosne i Hercegovine i pomagati na tom europskom putu. Dakle, imamo ogromnu razliku u percepciji stvarnosti između bošnjačke strane i Hrvatske. Kako vi vidite tu situaciju? Je li se Hrvatska u ovom trenutku postavila na najbolji način? Pa, postavila se onoliko koliko procjenjuje da se može postaviti. Hrvatska stalno ponavlja tu mantru o evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine. Međutim, to vrijedi, čini mi se, samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini, dok druga dva naroda imaju neke druge političke preferencije. Tako da ta poruka, mislim da se neće posebno nikoga impresionirati. Hrvatska misli da bi time se ulaskom Bosne i Hercegovine u Europsku uniju, to je doista jedna racionalna pretpostavka, olakšao položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, uklonile bi se te nevjerojatne barijere na granicama i tako dalje. Što se tiče Bakira Izetbegovića i njegove politike, to ona od početka zapravo nasilu želi poistovjetiti politiku Srbije i Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Mislim da je to izjednačavanje se može pratiti, ja sam to čak o tome pisao, i prije nego što je došlo do muslimansko-bošnjačkog uopće sukoba. Ili što je izvan, mislim, svake pameti. Srbija, koja do duše nije prozvana u presudama Mladiću i ostalima i Karadžiću, je doista bila centar agresije i na Bosnu i Hercegovinu i na Hrvatsku. Valjda to nikome ne treba dokazivati, pa nisu valjda ti tenkovi, avioni, mine, bombe i tako dalje. Nije to nešto s čime su raspolagali pobunjenici u Hrvatskoj ili vojska srpska u Bosni i Hercegovini. S druge strane, imate Hrvatsku, to se dosta puta spominjalo, dakle, to priznanje nezavisnosti, poticanje na referendum o nezavisnosti, priznanje Bosne i Hercegovine, oslobađanje Bihaća, prijem izbjeglica. Ja sam čak u vrijeme najžešćih ratnih sukoba 1993. godine vrlo su intenzivni susreti Izetbegovića i Tuđmana. Ja sam zabilježio niz takvih susreta gdje se poziva na prekid vatre. Dakle, Tuđmanov nije bio cilj okupirati, kao što se tamo kaže, preko HVO-a područje, dio Bosne i Hercegovine. Ali kažu da je to dvolična politika. Ali oni naprosto dvolična. Oni naprosto ne uvažavaju ove argumente druge strane, jer su imali unaprijed zadanu tezu. I ono što je posebno iritantno, to je da se u cijelom tom procesu tužbe, presude na žalbu i tako dalje, da su potpuno izostali zločini sa druge strane. Ja nisam čovjek koji će negirati bilo koji zločin. Nedostaje naravno konkretizacija zločina, jer je ovdje postavljena stvar. Zločini su počinjeni, pa neko mora biti odgovoran, pa neka bude ovih šest bez konkretnih dokaza. Dakle, zločini trebaju. Ali postoji jedna knjiga koja se zove Zločini s pečatom. To je knjiga mog pokojnog kolege Ivice Mlivončića. On je tu dokumentirano istražio i naveo da je 377 spaljenih hrvatskih naselja, da je 9000 Hrvata prošlo logore, da je 150000 Hrvata izbjeglo ili protjerano sa područja pod vlašću armije i BiH, da je 755 civila ubijeno i silovano i tako dalje, 125 stratišta sa dvije i više
žrtava. Poznati su slučajevi Doljana, Uzdola, Križančeva, Bugojna i tako da. I čitav niz gdje su izvršena ritualna ubijanja, odsjecanje glave, postoje fotografije, Bože moj. I niko za to nije odgovarao, niti je podignuta optužnica. To je nešto što je iritantno i što stvarno nije, ne može biti prilog pomirenju. Šta mislite, koja je motivacija? Evo, spomenuli ste tu politiku Izetbegovića, već možemo i tako zvati. Koja je motivacija da se na taj način udaljava od hrvatske politike, da joj se konfrontira, a da je cijelo vrijeme s druge strane pružena ruka neka, pa i prijateljska? Kako objašnjava to uopće takvo jedno ponašanje Bošnjaka koji su u okruženju doslovno samo dva naroda, gdje imamo jedan doslovno neprijateljski, jel, postavljeno, i sad ovaj drugi narod, da se od njega pravi neprijatelj čak i tamo gdje ne treba? Možda računaju da je ova strana slabija i da je na nju lakše vršiti pritisak. Recimo da je to jedno moguće objašnjenje. Ali ja se bojim još nečega. Ja nisam čuo baš neke povodom presude Mladiću i drugima da se traži, recimo, preispitivanje uopće postojanja Republike Srpske, ako je ona stvorena genocidu. Bilo je ranije. Bilo je ranije, ali nedovoljno glasno. Ja se bojim tu da postoji nekakav prešutni dogovor o podjeli Bosne i Hercegovine. Ja ću biti, mislim, krajnje otvoren da postoji. Pa evo, sad je Dodik, on stalno prijeti referendumom, a sad je za Deutsche Welle iscrtao jednu granicu gdje su Republika Srpska, sjever Kosova i Republika Srbija u jednoj državi. S druge strane, Izetbegović odgovara sa Sandžakom. Šta to znači? Je li to neka najava novih država na Balkanu? I to opet sve treba staviti u kontekst sve boljih rusko-turskih odnosa. Dakle, to su neke moguće situacije, ja ne kažem da će se to dogoditi, ali to su neke moguće situacije o kojima treba voditi računa. Evo vidite, postoji taj pritisak na hrvatsku komponentu. To je očigledno i ova će se presuda sigurno koristiti kao argument. Ona se do sada koristila kao argument protiv bilo kakvog spominjanja federalne jedinice Hrvatske, što je po mom sudu legitimno. Zašto ne? Zašto ako postoji Republika Srpska, zašto ne bi Republika Hrvatska? Ali sad će se to, i mislim da se u tom pritisku uspjelo, jer Hrvati više ne govore o federalnoj jedinici. Oni govore samo o izbornom zakonu, što je minimum. A on će se dovesti u pitanje i dovodi se u pitanje. I ovaj će se slučaj koristiti kao pritisak da se zapravo ne dođe do promjene izbornog zakona. I to je doista apsurdno, da apsurdima da se pozivaju na nacionalne interese naroda zato na taj način što onemogućuju pravo drugog naroda. Jel, zašto bi vi remetili moj interes ako vi imate svoj legitimni interes i svoje legitimno pravo? Gloria, vi ste mnogo pisali o zločinima. Evo, dotakli smo i se nakratko. Sam general Praljak je, govoreći o razlozima izbijanja rata između HVA i armije Bosne i Hercegovine, isticao uvijek argument da je armija Bosne i Hercegovine napala HVO kako bi kompenzirala gubitke koje je pretrpila protiv srpske vojske. Mnogo je zločina, evo spomenuli smo ih neke, nad Hrvatima, posebice središnje Bosne, ali i sjeverne Hercegovine, koji su ostali nekažnjeni. Rijetki su uopće i tretirani sudski. Kako, evo, neki tvoj pregled na taj dio priče? Pa da, to je upravo, dakle, sudac Antonetti napisao da je potpuno zanemarena ofenziva armije BiH. Dakle, jer je sasvim jasno danas da su, dakle, hrvatski prostori, uvjetno rečeno, ako govorimo o hrvatskim prostorima, oni su presječeni osvajanjem Konjica, odnosno Bugojna. I u toj jednom trenutku, dakle, zapravo, recimo, Hrvati središnje Bosne nisu mogli izići. I nikad se ne smije govoriti o opsadi središnje Bosne, jer pravo na opsadu, dakle, u Bosni i Hercegovini, odnosno u njenim javnostima, imaju samo gradovi sa današnjom potpunom, dakle, gotovo potpunom bošnjačkom većinom, poput, recimo, Sarajeva. I ono što je ovdje zapravo
katastrofalno. Dakle, sve ukupno gledajući na žrtve i jedne i druge i treće, jeste činjenica da je pred Haškim tribunalom recimo odgovarao Rasim Delić koji je u međuvremenu i preminuo, da je Enver Hadži Hasanović kao zapovjednik trećeg korpusa koji je zaista izveo jednu potpunu invaziju, da tako kažem, na Srednju Bosnu. Taj čovjek je dobio, ja mislim, 3 godine. Amir Kubura, jedan od zapovjednika 4. muslimanske brigade koju je Alija Izetbegović nazvao slavnom, dodijelio je raznorazne epitete, viteška i tako dalje, koja je bila sastavljena od vojnika armije BH, dakle bosansko-hercegovačkih tadašnjih muslimana i muđahedina, dakle stranih boraca. I da je, recimo, dakle, Hadži Hasanović i Kubura su odgovarali za bezobzirno pljačkanje Ovnaka. Dakle, Ovnak je jedan dio istočne općine Travnik prema Zenici. Dakle, mislim, selo, bezobzirno pljačkanje Ovnaka i, ne znam, kršenje ženske konvencije u logoru u muškoj školi u Zenici. A opet, s druge strane, u tom predmetu, recimo, dakle, Hadži Hasanović Kubura, koji se konkretno odnosio na taj reon Srednje Bosne pa sve evo, do Bugojna Uskoplja, nije presuđen međunarodni oružani sukob, a u predmetu Blaškić, Kupreškić, poslije, pa ne znam ja, Kore Čerkez, jest. A riječ je o istom sukobu na istom teritoriju. I s tim vojskama koje su se sukobljavale, dakle, armije i HVO-a. I ono što je, dakle, Karamatić je rekao kako, odnosno nazvao je armiju BH takozvanom i mislim da je to zapravo jedan ispravan naziv jer je nas dovelo u ovu situaciju. Činjenica da nismo stvari nazivali, kako kažu, pravim imenom, odnosno da smo sve to krivo interpretirali i često prešućivali. U samoj prvostupanjskoj presudi i na kraju i kad je pisana optužnica, o armiji Bosne i Hercegovine u haškim dokumentima se piše kao oružanim snagama vlade BH. Pripadnici armije BH u selu Duša kod Uskoplja nazivaju se braniteljima sela. E onda recimo u tom trenutku rasprave odvjetnica Pinter, dakle odvjetnica preminulog generala Praljka, ustaje i obraća se raspravnom vijeću i kaže pa ne možete baš pripadnike armije BH nazivati braniteljima sela jer je riječ o sukobu. I dakle, to je sve prolazilo. I ne samo u ovom postupku, nego to prosto prolazi. Dakle, od kako je zapravo rat počeo, a taj zvanični sukob završio, ta priča ide. Dakle, da je HVO paravojna vojska, da je paravojna vojska i vojska Republike Srpske, a da je armija BH jedina legitimna oružana sila koja je branila zemlju od dvostrukog agresora. Sam Alija Izetbegović kada priča o Hrvatima u ratu, odnosno kad se kao u njima neke turbo uzvišene pozicije obraća, on kaže da postoji HVO, odnosno neka tamo hrvatska vojska i ekstremni dio HVO-a. Ekstremni dio HVO-a su mu bile brigade u Srednjoj Bosni koje se nisu htjele počiniti armiji BH. Dakle, isto kao i danas zapravo. Da. Danas je, evo, ponovo se vraćamo na sve ono što je se dogodilo danas. Povodom smrti, tragične smrti generala Slobodana Praljka, u Mostaru su položeni i vijenci. Naša novinarka Maja Pašalić je bila na licu mjesta. Pogledat ćemo još prilog ispred Kosače, pa ćemo se vratiti u studio. Imamo još nekih 20 minuta emisije. Mi smo danas svjedočili jednom silovanju i masakriranju povijesne istine. I naš general, koji znam cijeli rat smo se znali, on je danas dao svoj život za tu povijesnu istinu. Jer ovaj, kaže se ovo, istina trpi, ali ne umire. I ta istina nije umrla sa njim, nego do nas da mi širimo tu istinu, povijesnu istinu. A da nama sude ljudi iz država koji su počinili masovni genocid u kolonijama, da ne govorim, od Indije do Indokine, u kolonijama koje su otvarali konclogore u Južnoj Africi, u Keniji i drugim mjestima, koji su pobili samo u Alžiru više od pola miliona ljudi od 62. do 54. To je zdravi um mora stati. Kako komentirate presudu o udruženom zločinačkom pothvatu? To je opet, zdrav razum stane kod svakoga kad to čujete. Da nema Hrvata,
iz Bosne i Hercegovine, da nije bilo referenduma izlazak tih Hrvata, da nije bilo Hrvatskog vijeća obrane, četiri zborna područja nikad ne bi postala ni Federacija Bosne i Hercegovine, niti Hrvatska država. I toga se moramo sjetiti ponavljati non stop, a moramo tu istinu vani širiti. Ja ne smijemo propovijedati crkvenom zboru, mi to znamo, ali to je poraz te hrvatske jugodiplomacije, judiplomacije, koja nije ništa radila, vodila diplomaciju unutar četiri zida, inertnosti. Inertnosti naših tajnih službi, totalni krah naših tajnih službi, koji su morali informacije davati, kritične informacije, i u stvari cijelog našeg pravnog sustava. A čega se čudimo kad Hrvatskoj vode pravni sustav, bivši sekretar narodne obrane, oznaši, udbaši itd. Ljudi iz ancijen režima koji nikad nisu imali osjećaj za jednu nacionalnu državu. Oni su nacionalno totalno neosvješćeni. Što će ta presuda značiti za budućnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini? Pa to je opet jedan šamar hrvatskom narodu koji je ovdje se borio za biološki opstanak. On se nije borio za unutarnu islamsku državu, niti za Veliku Srbiju, nego za opstojnost i samo se traži ravnopravnost. I tu je izdaja, i ne izdaja, nego veleizdaja. To je govorim veleizdaja. A neko će plaćati za tu veleizdaju. Mi smo u četvrtoj rundi od 12. I ovo će biti kad traje dok smo mi još, dok smo mrtvi, dok smo mi prah i pepeo. Ali ovo nije očajavanje, ovo je poziv na akciju, na ujedinjenje i da još snažnije ujedinjenje integraciju jedinstvenog hrvatskog bića izvan domovine u Bosni i Hercegovini i prvenstveno u Hrvatskoj. Centar tama u Hrvatskoj je centar Zagreba i centar Splita, osovina ta zla, da još vladaju orionaši, odnarođeni kadrovi, sinovi jugooficira, udbaša i kriptokomunista. Tuga zato što je donesena presuda i sam čin generala Praljka je pokazao kakva je tuga i zašto je čovjek je borio se za svoj narod i nije mogao podnijeti ovakvu presudu jer zna da je nevin i da nikoga nije ubio i čak imate izjave X svjedoka da je pomagao mnogim obiteljima da se spase iz ovoga svega. Samo za ovu pravdu dao svoj život. Čovjek ne da svoje dostojanstvo. Držim, podržavam ga po kojemu duši. I kad sam vidio da je on popio, ja kažem, jes mišljini, ma ne, ja go zaderu se, nemoj tata, molim te. Odjednom iskreno, ono, znaš, i sada krivio sam cijeli dan. Jebati, kažem, ja, što nas ostavi? Evo vidjeli ste reakcije građana Mostara i gospodina Glasnovića koji je bio u Mostaru ispred Kosače gdje su se palile svijeće. Vidjeli smo veliki broj građana. Hrvatska javnost, gospodine Karamatiću, je evidentno potresena ne samo presudom, nego i činom generala Praljka. Može li išta, ako se tako može govoriti, dobro izaći svega ovoga? Izašlo je već. Ja sam rekao na početku emisije kako Hrvatski narodni sabor, a i Hrvatski sabor, po informacijama koje sam ja dobio od kolega, tamo nikad nisu bili jedinstveni. Mislim da je general Praljak danas pokazao šta znači biti ponosan čovjek. I sve ove reakcije koje vi vidite danas, sve ovo o čemu smo mi pričali, mi smo posljednji put bili ponosni kad smo imali Herceg Bosnu. Tada smo na nagovor Zagreba, bukvalno, dragovoljno se odrekli Herceg Bosne. U najboljoj namjeri je unijeli prvo u federaciju, kasnije u Bosnu i Hercegovinu. I sve što ljudi očekuju od današnje hrvatske politike, što očekuju stanovnici hrvatske nacionalnosti u Bosni i Hercegovini, je da konačno pokušamo hrvatskom narodu u BiH vratiti to dostojanstvo i taj ponos kojeg smo nekada imali. Jedini način za to je, to malo možda zvuči već previše i dosadno, i puna jednakopravnost. Ako to ne možemo, trebamo se vratiti tamo gdje smo nekad bili, trebamo se vratiti na Herceg Bosnu, a to možemo uraditi uz potporu Hrvatske. Znači, ne više vazalski odnos, nego jedan partnerski odnos. Hrvatska je potpisnik Daytonskog sporazuma, ima ustavnu obavezu brinuti se o nama po Bečkoj konvenciji, po međunarodnom pravu. Ako je jedna strana grubo oštećena međunarodnim ugovorom, ima se vratiti pravo na početne pozicije
u slučaju Hrvata Bosne i Hercegovine, to je Hrvatska Republika Herceg Bosna. Druga dva naroda, ako žele s nama graditi normalnu državu jednakopravnih naroda, može. Ako ne žele, najbolje da ide svako svojim putem. Treba jednu stvar ovdje još napomenuti. Znači, prostori Hrvatske Republike Herceg Bosne, prije to Hrvatske zajednice Herceg Bosne, su jedini prostori danas u Bosni i Hercegovini na kojoj vi nemate niti jedne masovne grobnice. Niti jedne. To su jedini prostori Bosne i Hercegovine gdje je zabilježen ozbiljan povratak stanovništva. Kad kažem ozbiljan povratak stanovništva, mislim i na Srpsko, u Drvaru, Grahovo, u Glamoč, mislim i na Bošnjačko, u Stolacu. Gdje su danas Hrvati Kaknja, gdje su Hrvati Kraljeve, Sutjeske, Hrvati Fojnice, Hrvata nema tamo gdje su bili nekada. Nema ih ni u Modrići, nema ih ni u Derventi. Nismo se uspjeli vratiti na područja koja su kontrolirali Srbi, nismo se uspjeli vratiti na područja koja je kontrolirala takozvana armija Bosne i Hercegovine. Oni se kod nas vraćaju. Zašto? Herceg Bosna, ne negiram da je bilo zločina, apsolutno, znači rat je bio, događalo je se, ali bilo je i drugih zločina. Danas pita se gdje su oni koji su to napravili. Selma Cikotić koji je vodio armiju Bosne i Hercegovine u Bugojnu je danas savjetnik od gospodina Izetbegovića u kabinetu. I to je nama odgovor. To je nama odgovor šta nam treba. I u ovom trenutku jedinstvena politika Hrvata iz Bosne i Hercegovine i Hrvata u Republici Hrvatskoj može iznjedriti dobro za ovu zemlju. Ja se nadam da ćemo ići u tom pravcu. Mislim da je jedini put za ovu zemlju, put prema euroatlantskim integracijama. Mi još uvijek imamo volje raditi zajedno s druga dva naroda na puno jednakopravnosti. Međutim, mislim da nakon svih ovih godina od 96. na ovamo, političari u Bosni i Hercegovini, hrvatski političari, nemaju više prava dozvoljavati da njihov narod neko ponižava, da ga vrijeđa i bilo šta. Može li Herceg Bosna, tako kako ste vi opisali, se uspostaviti bez nasilja? Ja ne pozivam na rat, ja pozivam na međunarodno pravo. Znači, zbog čega spominjem Republiku Hrvatsku po međunarodnom pravu, nadležni sud za međunarodne sporazume, Međunarodni sud pravde u Hagu, tu su zainteresirane strane isključivo države, pošto je iluzorno očekiva da mi unutar Bosne i Hercegovine dobijemo suglasnost druga dva naroda da idemo sa međunarodnom tužbom prema Hagu. Imamo Hrvatski sabor, imamo Hrvatsku vladu koja jeste potpisnica tog sporazuma i koja to može uraditi u naše ime. Naravno, odluku bi trebao donijeti prvo Hrvatski sabor. Ja sam to već i prije najavljivao, međutim nije. Treba sačekati, kažem, hladne glave, ne treba ishitreno reagirati. Treba vidjeti postoji li još mogućnost od ove nakarade koju je stvorila međunarodna zajednica, da pokušamo svi zajedno napraviti jednu normalnu i funkcionalnu državu. Ako postoji, idemo je pokušati napraviti. Ako ne postoji ta mogućnost, onda lijepo se pozdravimo i svi na svoju stranu. Gospodine Joviću, kako vi vidite relativno sa strane rasplet ovog bosansko-hercegovačkog čvora? Može li se tu išta postići uz neki dijalog i kompromis, ili se mora ići na rješenja, kao što smo čuli od gospodina Karamatića? Pa ja sam vrlo blizak ovome što sam sad čuo od gospodina Karamatića. Mislim da je to zapravo scenarij neki koji nas čeka. Mi vidimo, svi se pozivaju na Dayton, ali poziva se Republika Srpska, poziva se bošnjačka strana. Jer čitaju Dayton onako kako njima samo odgovara. Međutim, činjenica je da je taj Dayton u praksi promijenjen zapravo. On je promijenjen u praksi na štetu uglavnom Hrvata koji su njegovom primjenom dekonstituirani, kako bi se reklo. I sad stvari treba vratiti po mom sudu na početak. Treba poduzeti jednu snažnu inicijativu za neki Dayton 2, recimo. Za jedan novi razgovor o budućnosti Bosne i Hercegovine. Ako taj razgovor kojemu mora posredovati međunarodna zajednica, jer je i ovom prvom posredovala, ne bi uspio, onda se meni čini jedino logično rješenje disolucija.
disolucija, pazite, ta bivša Herceg Bosna, koja je to pojam koji je satanizirana gotovo, stvoren je na, od općina u kojima su Hrvati činili uvjerljivu većinu. Dakle, oni, uvjetno rečeno, nisu trebali da, vršiti nikakvo nasilje da bi stvorili, nego je bila dovoljna slobodna volja građana, kako ja procjenjujem. Za razliku od Republike Srpske, koja se mogla uspostaviti jedino nasiljem, jer je na većini ili na dobrom dijelu tog teritorija koji danas čini Republiku Srpsku, zapravo Srbi bili manjina. Dakle, oni su pribjegli etničkom čišćenju da bi stvorili većinu na cijelom tom prostoru današnje Republike Srpske. To je bitna razlika, mislim, između jednog i drugog. Ali, kažem, to može biti jedna krajnja mjera ako nikakvi razgovori i dobre namjere ne bi pomogle. Ja osobno mislim da je Bosna i Hercegovina doista po svojoj strukturi jedna složena nacionalna država kojoj, kao i svim složenim državama, odgovara jedan federativni princip. Vidjeli smo da je i Evropski parlament u dvije svoje deklaracije zauzeo stav da Bosnu i Hercegovinu treba federalizirati. Samo začudo, od tih zaključaka se kao da je se odustalo, kao da su zaboravljeni čak i ovdje među Hrvatima u Bosni i Hercegovini. To treba žaliti. Čak i federalni parlament deklaracijom osudio takvu deklaraciju. Da. Evropa se tu malo ponaša dosta suzdržano oko takve stvari. Suzdržano ili recimo taj njemački stav. Njemački stav, budite svi građani pa će biti problemi riješeni. To je isto kao Nikoletina Bursać koji je došao po Ćopiću majci i rekao danas majko nema više Boga. Ali ima Boga, ima nacija, ne možete ih zaboraviti. Ne možete ih previdjeti. Mislim, postoji i to je temeljni problem ove države. I ako se ne riješi to nacionalno pitanje, ništa se drugo neće riješiti. Vidite, Katalonija je sjajno razvijena država, demokracija, imaju kulturu, ali opet žele svoju nezavisnost. Žele svoj entitet, rečeno riječnikom. Mislite da bi geopolitički se moglo steći uvjeti za nekakve promjene granica? Mislite da je to realno ili je ipak iluzorno? Mislite na Balkanu cijelom? Da. Mislim da je situacija potpuno zrela za promjene granica i da je ovakve granice su plod neke sile vanjskih interesa. Mislim, iluzorno je misliti da se Kosovo recimo neće ujediniti s Albanijom. To je pitanje dana. Mislim, ko može spriječiti jedan narod s jedne strane granice i isti taj narod s druge strane granice da se ujedini? On će se ujediniti možda prije, možda kasnije, možda za 50 godina, ali će se ujediniti. Isto tako, tendencija ujedinjenja Republike Srpske i Srbije je vrlo snažna i ona će trajati. Trenutno je sretna okolnost da Srbija kalkulira s Evropskom unijom, pa kao ne želi o tome razgovarati, ali zapravo potiho podržava i ja mislim Dodika. To su neke realnosti. To je pitanje Bugarske i Makedonije. Isto neriješen odnos te dvije države. Brojna druga. Gospodine Međop, raspoloženje u međunarodnoj zajednici. Dodik stalno nameće pitanje disolucije. Vidimo mogućnost da se ona otvori i na hrvatskoj strani, iako među Hrvatima još uvijek nema ni jedne relevantne političke osobe koja bi zagovarala raspad, ali i takve mogućnosti se otvaraju, pogotovo što je Bosna i Hercegovina slaba država u tom smislu. Kako bi bilo i kako vi očekujete ponašanje međunarodne zajednice nakon presuda i generalno u kontekstu ovih svih promjena bilo zakona i bilo ustava? Pa, evo, moje mišljenje je da do nekih značajnih promjena disolucijskih, kako bih rekao, disolucijskog karaktera teško može doći. Dakle, država jeste slaba, ali definitivno dominanta taj međunarodni čimbenik je taj koji, ajde kažem, drži u konačnici na okupu na ovaj ili na onaj način. Dakle, moralo bi doći po meni do nekih regionalnih većih potresa da bi mogli, da bi se stvorili preduvjeti za takvo nešto, što za sad po meni se ne čini da je izgledno. Što se tiče unutarnjeg stanja u Bosni i Hercegovini, ono zaista bi bilo dobro da se realno
promisli i dođe do najboljih rješenja upravo na tragu poziva za jedno kvalitetno i normalno federalističko uređenje. Hrvati su, ako bih rekao, disperzirani na prostoru Bosne i Hercegovine. Ne treba zaboraviti ni prostor Republike Srpske, gdje ipak živi jedan značajan broj ljudi. Kako institucionalno uvezati ih u jedan sustav koji onda može vrlo lako postati teme za rješavanje svega onoga o čem i danas pričamo. I Sejdić Finci i ne znam nija izbora za Dom naroda, jedan drugi i tako dalje. Znači, po meni je moguće na jednom novom federalnom unutarnjem principu napraviti jednu podlogu za puno stabilnije i kvalitetnije funkcioniranje države. Treba se podsjetiti, Jugoslavija se raspala zbog neriješenog nacionalnog pitanja. Dakle, a imala je poprilično jak unitarni sustav. Jedna partija, jedna vojska, jedna, da kažem, udba, ideologija i sve to, i nije to sačuvao. Dakle, svaka težnja ka unitarizmu bilo kojeg tipa u Bosni i Hercegovini neće ostati. Rađa separatizam zapravo. Pa, ne separatizam. Rađa jednu normalnu ideju o samostalnosti, odnosno neovisnosti. Ali što je veća toga, prema unitarizaciji, veća ja. I E sad, na koji način može doći do nekog razumnog, racionalnog, iskrenog dogovora. Dakle, normalno, kako imamo jednu stranu koja je zadovoljna sadašnjim stanjem i koristi, da kažem, svako slovo, bilo Ustava, bilo, ne znam, nija izbornog zakona koji ide u prilog, normalno da se opire bilo kakvoj promjeni. Dakle, bez obzira što mi imamo Ustav nametnut od strane visokog predstavnika i ponavljam, taj Ustav je već u dva navrata izborni zakon na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine pao. Dakle, i Mostar je nametnut bio od međunarodne zajednice, oborio je Ustavni sud izborna pravila. Element, dakle, izbornog zakona za Dom naroda također je jedan segment nametnutog dijela i to je palo na Ustavnom sudu. Ja tvrdim da još ima nekoliko možda elemenata koje bi valjalo propitati na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Primjera radi, zašto je 1/3 dovoljna da kandidira recimo predsjednika i do predsjednike federacije, koji onda u drugom krugu mogu proći samo uz potvrdu zastupničkog doma. Ne. Ako govorimo o instituciji koja je dominantno etnički definirana, dakle, nadležnost Doma naroda mora biti sasvim jasna u tom slučaju. Dakle, ono što smo, evo, podsjetit ću nekoliko navrata na sastancima, dakle, predsjednika stranaka od 2012. pa nadalje, od prvog sastanka u Mostaru do 2013. 1.10. u Briselu potpisali, dakle, ona načela da jedan narod neće drugome nametati predstavnike kroz izborni sustav, treba jednostavno iskreno implementirati. Dakle, u parlamentu Bosne i Hercegovine, u zastupničkom domu se nalazi jedan prijedlog koji zadovoljava sve elemente. I ponavljam, nitko ni sa srpske ni sa bošnjačke strane nije niti jednog argumenta iznio zašto taj prijedlog ne valja. Jer ne dotiče apsolutno nikakva prava tih naroda, a definira poziciju hrvatskog naroda na jedan korektan, ispravan način, sukladno odluci Ustavnog suda. 2006. padom travanjskog paketa međunarodna zajednica se na neki način i povukla iz aktivnije uloge. Nešto se očekivalo sa Trumpovom administracijom, još uvijek nema nikakvih tu pomaka. Je li zaista Bosna i Hercegovina prepuštena rusko-turskim utjecajima i ima li nade da se iz Evrope i iz Amerike neko aktivnije uključi u sve ove događaje ili je to prepušteno toku vremena? Pa evo, nažalost, mislim da je to, da je Bosna i Hercegovina generalno izvan fokusa, dakle, ovih, da kažem, velikih svjetskih igrača, prije svega Sjedinjenih Država. Nažalost, na naslovnice portala i CNN-a smo došli upravo današnjim tragičnim činom koji se dogodio u Haškoj sudnici. Hoće li možda taj čin biti nekome motiv da se možda zapita zašto je jedan čovjek, kažem, takvog intelektualnog, obrazovnog i svakog drugog ranga počinio to što je počinio i s kojim razlogom.
Tako da bojim se da smo, da kažem, prepušteni sami sebi. Ono, najbolji je ishod ako mi unutar Bosne i Hercegovine dođemo do dogovora koji će zadovoljiti sve, ali očito je i javnost to prepoznaje da takve spremnosti još uvijek nema. Dakle, možda nije tema za ovu emisiju, ali recimo razgovori o izmjenama izbornog zakona u dijelu koji se tiče grada Mostara toliko dugo traju. Jednostavno, vi nemate spremnosti s druge strane da se ponude bilo kakva kvalitetna rješenja koja će biti zaista na tragu presude Ustavnog suda. I samo odbijanje. Nemate, samo odbijanje. Evo, primit ćemo se kraju, pa, pa je red da se osvrnemo i na jednu temu da ne ostane neotvorena, a to je današnje medijsko praćenje čitavog ovog slučaja. Gloria, ti si novinarka. Kako ti se činilo medijsko praćenje iz Sarajeva? Kako ga možemo ocijeniti? Evo, kako si ga ti doživjela? Ja sam prije nego što je počela emisija s gospodinom Jovićem upravo o tome razgovarala i onda smo tako zaključili zapravo na jednoj razini da je Herceg-Bosanska šestorka zapravo u jednoj fazi izgubila svoje ime i prezime. Ti ljudi su potpuno dehumanizirani. O njima se priča kao monstruoznim zločincima, šestorici lidera, Hrvata iz BiH i tako dalje. To je zapravo bio jedan od tih koraka kako bi se eliminirao neki zamišljeni neprijatelj, recimo to tako. A iz medijskog Sarajeva standardno i uvijek uvjerljivo. Dakle, tu nije bilo zapravo medijsko Sarajevo o Herceg-Bosanskoj šestorci, dakle, izvještava jednako i sada i prije 3 godine i prije 14 godina. Dakle, ti ljudi su već prije 14 godina bili u dnevnicima federalne televizije i pojedinih medija koje kontroliraju bivši gospodari rata poput Safeta Oručevića u Mostaru. Oni su već tada bili označeni kao monstruozni zločinci, nalogodavci svirepih zločina, masakara i tako dalje. A javni servisi, konkretno federalna televizija, BHRT, nisam pratila. Radio televizija Republike Srpske danas je izvještavala o nekim Dodikovim susretima sa međunarodnim zvaničnicima. Tako da ova presuda, recimo, na RTRS-u nije naišla na neku posebnu, niti imala pažnju, neki poseban značajni pažnju, a na federalnoj, kažem, dakle, uvjerljivo je riječ o udruženom zločinačkom pothvatu. Brojne moje kolege koje imam na društvenim mrežama su danas onako s radošću prenosile tu vijest o tome da je presuđena i agresija Hrvatske i udruženi zločinački poduhvat. Već su počeli porediti, dakle, preminulog generala Praljka sa nacistima i, dakle, jednu ideju Herceg Bosne uspoređivati sa onom ustaškom iz 40. godina. I to je zapravo sve što je bilo i prije 5 godina i 10. I na koncu tako je to bilo i 90. Gospodine Karamatić, kratko, na koji način je sada najmudrije se sjećati generala Praljka i na koji način uopće na neki način iskoristiti ovo sve što nam je pružio? Pa, general Praljak je danas napravio jedan čin dostojan divljenja, najblaže rečeno. Imajući u vidu već nekih 14 godina šta je sve objavio na svojoj stranici, što je Gloria govorila, meni je nepojmljivo da se netko ozbiljan u svijetu ne zainteresira i to konačno uzme i pročita. Znači, kada nam je Haški sud finansiran petrodolarima, presudio po optužnici koja je natpisana negdje u tim zemljama koje ga i finansiraju, general Praljak je bukvalno žrtvovao svoj život da proširi istinu o HVO-u, o Herceg Bosni, o borbi hrvatskog naroda za svoju opstojnost na ovim prostorima. Ono što mi jedino možemo učiniti je da ostanemo dosljedni toj ideji i da nastavimo raditi ono što smo započeli još dok je on bio načelnik stožera. I to je to. I mislim da general Praljak zaslužuje pa najmanje trg u svakom gradu gdje su Hrvati, pa barem relativna većina u općinskim vijećima.
Gospodine Joviću, evo neki zaključak nakon svega. Da. Pa, mislim da treba izvući određene pouke, odnosno nakon svega se može biti pametniji, ja mislim. I u pogledu spoznaje o tome što partneri u državi misle, namjeravaju, kakav je njihov stav i biti još čvršći i još jasniji u onome što se želi. Mislim da nije dovoljno kazati želimo jednakopravnost, želimo konstitutivnost. To su opće fraze koje nitko neće dovesti u pitanje. Treba te fraze ili operacionalizirati i reći kako ja zamišljam tu konstitutivnost, jednakopravnost. Evo, gospodine Mirđo, donekli smo ovo i materializirali kroz zakonske prijedloge, ali evo imamo sada jednu relativno vanrednu okolnost, jednu izuzetnu žrtvu jednog čovjeka. A hoće li Hrvati pasti u pesimizam i apatiju ili bi ovo mogao biti poticaj da se neke stvari snažnije poguraju? Pa mislim da neće i ne treba. Dakle, rat je iza nas. Ono što sada s čim se djeluje, to je parlament. To su izmjene izbornog zakona, to su izmjene možda i Ustava. Dakle, i radi rješavanja Sejdić-Finci, radi rješavanja određenih nedosljednosti koje ima Ustav Federacije. To je, ako mogu reći, bojno polje na kojem se treba nositi. I jednostavno snagom i argumenata i pokazati želju da se zaista od ove zemlje želi, može napraviti solidan ambijent za kvalitetan život. Dakle, neće, ponavljam, nijedna presuda pomoći u tome da, ne znam, nija u nekakvoj projektnoj firmi neko nešto fenomenalno smisli. Dakle, to će raditi onaj kapacitet ljudi koji je za to zadužen. Neće, kažem, presuda nijedna promijeniti odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Nju će trebati ispoštovati. I to je jasno što i međunarodni predstavnici su rekli nebrojeno puta u ovoj državi. Dakle, to je prostor za otvaranje iskrenog dijaloga. Dakle, koristiti nekakvu poziciju sadašnju radi činjenice da možda se neko pribojava. Kad govorim to, mislim na, recimo, predstavnike Bošnjaka iz određenih političkih stranaka koji razumiju ovu poziciju i možda žele da se zaista napravi neki kompromis, ali uvijek ćete naći nekoga drugog ko će to nazvati izdajom. I onda tu imamo jednu pat poziciju koja nas ne vodi nigdje. S jedne strane imamo kod Hrvata vrlo jasno definiranu poziciju kroz Hrvatski narodni sabor, a kad je u pitanju bošnjačka strana, dakle, na primjer, sve što ne znam nija možda Bakir kaže ili neko drugi, uvijek će se naći s ljevice neko ko će to prozvati izdajom. A nije isključeno ko brojni stvari će se naći na zajedničkom nazivu. Hvala vam još jednom svima na sudjelovanju u večerašnjoj emisiji. Poštovani gledatelji, Naša TV je u jučera i danas dala jedan tračak svjetlosti u medijskom mraku u kojem se nalaze Hrvati. Očekivali smo povoljnu presudu. Nažalost, dogodio se scenarij gori i od onog najgore kojih smo zamišljali. Hvala što ste bili jučer i danas uz naš program. Vjerojatno ćemo se baviti ovim temama. Neke od njih smo večeras i načeli, ali evo, vrijeme je ispred nas da neke stvari još medijski obrađujemo. Hvala još jednom što ste bili uz program Naše TV i doviđenja.